Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobro nam došli u još jedan Plavi info. Vjerujem da ste i danas s nama i da evo ćete biti sve do 12:15 minuta, da ćete pratiti sve zanimljivosti koje smo pripremili za vas. A pripremili smo ih dosta, pa ćemo onda krenuti nekako redom i uobičajenim ritmom. Krenit ćemo mi kroz ovaj naš informativni dio. Politička scena u Hrvata uvijek izrazito živa, pa tako je i danas. Ono što se događa u ovim trenucima je sjednica vlade, ali i sjednica sabora. Krenimo najprije od vlade, što se tamo događalo i što se još uvijek događa. Dakle, i dalje sve su oči uprte u Andreja Plenkovića. A nakon ovih momenata oko Lex Agrokora i napisa da je taj zakon stavljen izvan snage te da cijelim procesom upravlja fond, premijer Andrej Plenković uvodno je komentirao ugovor o roll-up kreditu Agrokora. Prva je poruka da je zakon o izvanrednoj upravi onaj pravni propis koji regulira prava i nadležnosti Vlade Republike Hrvatske. Nikakav ugovor ne može derogirati prava koje ima Vlada Republike Hrvatske. Ovaj ugovor što se spominje u medijima, bili smo izvješćeni još u lipnju. To ima na stranicama Ministarstva gospodarstva. Izvanredna uprava je obavljala razgovore s više od 30 kompanija, a ovaj ugovor je bio najpovoljniji. O tome ćemo malo detaljnije očitovati se kao izvanredni povjerenik. Što se ostaloga tiče, bitna je financijska stabilnost, očuvanje radnih mjesta te restrukturiranje tvrtke. To je cilj vlade. Krajnji je cilj postizanje nagodbe u predstojećim mjesecima. Evo, to je bilo tako. Sigurna sam ja kako će biti još tu važnih informacija koje ćemo prenijeti naravno i svima vama, ali živo je bilo danas i na samom početku sjednice sabora. Ono što svakako valja istaknuti, evo kako je odmah nekako na samom početku, naravno zatražene su stanke, a ovoga jutra svi žele govoriti, naravno pogađate, o Agrokoru. Što je bitno za reći, svakako, evo, javio se naravno Ivan Lovrinović koji je također tražio stanku. On kaže: tražio sam stanku da ukažem na nove okolnosti vezane za slučaj Agrokor. Na temelju informacija o roll-up kreditu pokazuje se da je Lex Agrokor kontaminiran više nego što smo mislili. 10. travnja ovdje se glasovalo o Lex Agrokoru. Glasovao sam protiv jer sam shvatio da nešto tu smrdi. Ovdje je riječ o nekim novim okolnostima koje smo saznali jučer, a premijer ugovara o roll-up kreditu jer premijer kolonijalnog odnosa prema Republici Hrvatske, takozvani strvinarski fond, praktično vuče sve najvažnije konce i upravlja procesom. Postavlja se pitanje čemu služe izvanredni upravitelji uprava. Naravno, evo, iza njega su bili još mnogi govornici, naravno tu je i neizostavni Maras, ali evo, nadamo se kako ćemo više informacije imati u našim vijestima u 12 sati. Naravno, ova cijela priča neizostavno se tiče i gospodina Todorića koji se oglasio. Prenosimo evo barem dio bloga vama sada u našim vijestima. Nakaradni, kriminalan, pravno nevjerojatan ugovor o ovom novom roll-up kreditu koji je ipak, zahvaljujući novinarskoj znatiželji, ugledao svjetlo dana, razotkriva upravo sve ono na što upozoravam već tjednima. Ugovor kojim se ne priznaje prava nadležnosti hrvatskih sudova, već moguće sporove delegirati u zemlje, a odobrila ga je ministrica Dalić i premijer Plenković u suradnji sa Ramljakom, otkriva stvarnu spregu vlade i strvinarskog fonda u sada već najotvorenijem kriminalu ogromnih razmjera. I tako dalje, i tako dalje. Naravno, evo, sve to na blogovima Todorića koji evo na samo ovaj način komunicira u posljednje vrijeme, a ne znamo do kada će. Kroz evo ovu vruću političku scenu, naravno i dalje goruće pitanje o Agrokoru, stigli smo mi nekako i do naših vijesti u kojima je i vremenska prognoza. E pa sada, nadam se da je tu situacija daleko bolja od ovoga što nam evo su danas pripremili naši političari, pa ćemo odmah saznati kako nas vrijeme očekuje, ali sigurno sam ja nekako kako vas je ovo današnje sunce koje smo već jučer najavili dobro razbudilo i kako ste orni i raspoloženi. Pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku i malo toplije. Ujutro u unutrašnjosti mjestimice magla ili sumaglica. Vjetar slab do umjeren, na kopnu jugozapadni, a na moru zapadni i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka je od 17 do 21 stupanj, a u Dalmaciji i nešto viša. Evo, najavili smo dobro vrijeme, zaista ga treba danas iskoristiti. A kako to izgleda na našoj karti, pogledajte u sljedećim trenucima.
Ajde, barem je dobro ovim prijepodnevnim satima što se tiče biometeorološke prognoze. Evo nekako najavljivanje glavobolje u poslijepodnevnim satima. Nadam se da ćemo to sve skupa izvjeći i nećemo toliko razgovarati više o tim svim mogućim promjenama kada se tiče našeg zdravlja i veze s vremenskom prognozom. Ajmo mi to nekako eliminirati, barem za danas, i nastojati stvarno uživati u još jednom dobrom danu. A kada smo evo već kod vremenske prognoze, sigurno sam ja kako evo planirate možda već vikend, već je četvrtak, pa onda treba znati kako nam je stanje na našim prometnicama. Ono što se danas događa, na autocesti A4 Goričan-Zagreb, na 86. km u smjeru Varaždina, promet teče usporeno zbog prometne nezgode. Dakle, uvijek valja biti izrazito na oprezu. Na pojedinim dionicama autoceste i ostalih cesta u tijeku su radovi na obnovi ili izgradnji kolnika te košnje, pa vozače molimo za strpljenje i upozoravamo ih da poštuju privremenu prometnu signalizaciju i ograničenja brzine. Uz povoljne vremenske uvjete u prometu je i dalje svakodnevno veliki broj biciklista, mopedista i motociklista. Vozače ostalih vozila upozoravamo da prilikom uključivanja u promet, prestojavanja, preticanja, obilaženja, polukružnog okretanja ili skretanja pripaze upravo na kategoriju sudionika u prometu, te im ne oduzimaju prednost prolaska na raskrižjima. Bicikliste, mopediste i motocikliste također podsjećamo da poštuju prometne propise i ograničenja brzine. Na autocesti A2 Zagreb-Macelj između čvorova Zabok i Zapršić vozi se dvosmjerno istočnim kolnikom autoceste. Radova ima dosta, uistinu ih ima. Evo, krenit ćemo odmah redom. Dakle, danas do 14 sati radovi su kroz tunel Sveti Ilija te se vozi na izmjence. Isto tako do 15 sati zatvorena je i lokalna cesta na željezničko-cestovnom prijelazu Biljska cesta u Osijeku. Obilazak je od Osijeka preko Bilja do Darde i Belog Manastira i lokalnom cestom ulicom Trpimirova do državne ceste 2 Osječke južne obilaznice, državnom cestom Osječkom južnom obilaznicom do državne ceste 7, pa državnom cestom 7 do ulice Ljudevita Gaja u naselju Darda te županijskim cestama Darda, Mece, Bilje do županijske ceste i ulice Nova u Podravlju. Također danas, ali i sutra, bit će zatvorena dionica ceste Kamenjak-Platak radi asfaltiranja. Obilazak za Platak je preko Gornjeg Jelenja. Danas i sutra također u vremenu od 8 pa sve do 15 sati zatvorena je županijska cesta u naselju Bukovlje. Križanje ulica Stjepana Radića i Josipa Kozarca na kružnom toku. Zatim u noći sa 26. na 27. od 22 sata pa sve do 5 sati ujutro. Zbog radova održavanja i servisiranja opreme tunela za sav promet bit će zatvorena brza cesta Solin-Klis u smjeru Splita. Za sav promet zbog radova je zatvorena i državna cesta Gračac-Kanin na dionicama Sučević-Otrić te Previjes Kravlja Draga. Mogući obilasci su autocestom A1, čvor Gornja Ploča ili Sveti Rok, čvor Pirovac, zatim Kistanje-Knin ili državnim cestama Gračac-Obrovac-Benkovac, Kistanje-Knin. Za sav promet zatvorene su ceste i to zbog radova. Državna cesta 1 Gračac-Knin na dionicama Sučević-Otrić. To smo već evo govorili sve do 31. listopada. Isto tako radovi na dionici Previjes Kravlja Draga. Zatim državna cesta na dionicama Vodnjan Pula, državna cesta Đakovo Budrovci, državna cesta Humna Sutli Kostel i državna cesta Smilčić Pridraga. Naravno i na autocestama su radovi, kao što smo rekli, uistinu puno radova diljem Lijepe naše. Autocesta Zagreb Split Ploče na mostu Maslenica u smjeru Dubrovnika vozi se jednim trakom kroz tunel Brezik dvosmjerno jednom tunelskom cijevi. Kroz tunel Plasinu u smjeru Zagreba vozi se jednim trakom. Autocesta Zagreb-Macelj između čvorova Zaprešić i Zabok u dužini od oko 3 km vozi se dvosmjerno istočnim kolnikom, a na autocesti Rijeka-Zagreb na vijaduktu Zečeve Drage vozi se dvosmjerno jednom stranom autoceste. Na dionici Istarskog ipsilona tunel Učka-Vranja između tunela Zrinščak i Zrinščak 2 vozi se uz privremenu regulaciju prometa, zabranjen je prolazak vozilima čija širina prelazi 3 metra. Prema privremenoj regulaciji prometa vozi se cestama
točak, hrvatski blagaj, pasija krupa, zatim vozi se tako u Vukovaru, u Kodeljarskoj ulici i ulici Priljevo, zatim Jadranskom magistralom u mjestu Murvica Gornja i na čvoru Meterize, zatim na mostu Obrovac u mjestu Novi Golubovec, u mjestu Dragovci u naselju Marčana, zatim državnom cestom Valentinovo Krapina i državnom cestom kod mjesta Ljubošina. Evo, puno informacija, ne znam koliko ste sve uspjeli zapamtiti, ali barem evo neka vam je ostalo u pamćenju ono mjesto kroz koje vi trebate prolaziti ukoliko ste na putu. Evo, toliko što se tiče stanja na našim prometnicama. Ono što je najvažnije svakako spomenuti je moramo se naoružati uvijek strpljenjem i mi vam želimo samo sreću. Sretno stignite na svoja odredišta. A sada nam slijede servisne informacije. I da odmah nakon servisnih informacija mi krećemo dalje s našom emisijom Plavi info. Jedna od tema o kojima ćemo danas razgovarati u našem današnjem druženju je svakako nezaposlenost. E tu sada nam statistike nikako ne idu na ruku i nekako je to najčešća tema o kojima se govori. Naravno, kada je riječ o toj temi, to je uvijek i jedna bujica nezadovoljstva koja vlada među svima, posebice među mladima. Obično se govori kako u Hrvatskoj različno čito po našim područjima, jednostavno nema zaposlenja. No, evo, svi se trudimo nekako doskočiti tome, zaposliti što više mladih, na koji način, kako pružiti ruku i kako omogućiti mladim ljudima ostanak u svojoj zemlji i naravno tu koricu kruha, imat ćemo danas prilike saznati i na sajmu poslova. Naša ekipa tamo u društvu kolegice Jasne Matije Sabljo i našeg snimatelja na sajmu poslova sigurno će nam, evo, pružiti i malo jasniju sliku u svemu tome. Naime, sajam poslova to je mjesto gdje zapravo svi sudionici žele potaknuti na promišljanje o važnosti tog ljudskog potencijala kao preduvjeta za uspješno poslovanje. I on je zapravo namijenjen svim nezaposlenim osobama, svim tražiteljima zaposlenja, poslodavcima, studentima, maturantima i svima koji žele na neki način upravljati svojom karijerom. Više o ovome sa sajma poslova uživo naše kolege. Jasna, lijepo te pozdravljam. Dobrodošla u Plavi info. Hvala lijepo na pozdravu, Tanja. Lijep pozdrav vama, poštovani gledatelji iz grada heroja, iz Vukovara, tako bi rekli Vukovarci. Da, Tanja, 9. sajam je otvoren, on je upravo u tijeku, sajam poslova i trajat će sve do 14 sati. Osim što će moći nezaposleni porazgovarati s poslodavcima, moći će nazočiti i okruglim stolovima. Naime, obrađivat će se vrlo zanimljive teme. Jedna od njih bit će kako se prekvalificirati i doći do prijeko potrebnog posla. Sa mnom u društvu trebala je biti jedna mlada Vukovarka, Eva Maloševac, s kojom smo razgovarali, koja je po struci veterinarski tehničar, odlučila je ostati, no evo, u zadnji trenutak je odustala, ali sve ono što je rekla pred našom kamerom, naši dragi gledatelji, moći će pogledati u našoj središnjoj informativnoj emisiji u 19 sati u Dnevniku. A sada riječ prepuštam mojoj gošći, vede predstavnici Ureda Zavoda za zapošljavanje područnog ureda Vukovar, Jasni Kolar.
Velika je gužva, evo tek je sat vremena kako je otvoren sajam poslova. Vjerujem kako ste zadovoljni. Pa evo, da, deveti sajam poslova čini se da, da jednostavno ima svoju ulogu i funkciju, da je ostvario i opravdao jednostavno organizaciju sajma. Nadamo se da će i poslodavci i posloprimci biti zadovoljni i da će evo to sve zajednička suradnja uroditi nekim sadašnjim ili budućim zapošljavanjem. 60-ak je izlagača, veliki broj, nažalost, nezaposlenih. Ovo je, da tako kažemo, jedna interakcija nezaposlenih i poslodavaca. Pa da, evo, sajam poslova je u stvari, ajmo reći, jedan dogovoreni susret, znači to nije nešto stihijski. Mi smo upravo i pozvali sve naše nezaposlene osobe, bez obzira na dob, na razinu obrazovanja, da dođu vidjeti koja se to radna mjesta traže, a s druge strane da vide što uz ta radna mjesta, odnosno uz zanimanja koja se traže, koja još dodatna znanja i vještine trebaju imati da bi se zaposlili. I prema tome onda mogu poduzimati određene aktivnosti i obrazovanja, a na to neke od obrazovanja mogu se uključiti i putem Zavoda za zapošljavanje. Više od 45% nezaposlenih u strukturi nezaposlenih grada Vukovara, nažalost, čine osobe s 40 i više godina. Jako im je teško naći posao, nudite i prekvalifikacije. Pa evo da, 45% nezaposlenih osoba je starije od 45 godina. Mi nudimo različite mogućnosti obrazovanja od onih obrazovanja koje organizira Zavod za zapošljavanje. Tu su obrazovanja koja ćemo provoditi sljedeće 2 godine, to su keramičari, zidari, tesari, CNC, dakle rad na CNC tokarnici. Jesu li oni najtraženiji zapravo na tržištu rada? Da, mi znači upravo takva zanimanja koja obrazujemo, to su zanimanja koja smo dobili temeljem naših istraživanja. Što ankete poslodavaca koju provodimo jednom godišnje, što stalnih prijava potreba. Evo i danas su tu trajno otvoreno oko 100 prijava poslodavaca koji traže radnike upravo takvih zanimanja. Ali gospođo Kolar, mi se na neki način vrtimo u krug. S jedne strane nam nedostaje stručna radna snaga. Evo i vi sa zavoda zajedno s poslodavcima obrazujete ljude, ljudi se prekvalificiraju, steknu radno iskustvo i odu. Zašto? Potplaćeni su. Pa evo, znate, ja uvijek kažem da odluka o ostanku ili odlasku i općenito o odabiru karijere je nekako osobna odluka. Odluka vas ili vašeg bračnog partnera ili već u kombinaciji u kojoj živite. Tako da o tome koju ćemo poslovnu ponudu prihvatiti u datom trenutku, mislim da to ovisi jako puno o vašem nekakvom, nekoj socijalnoj pozadini, tražite li posao isključivo u struci ili vam je bitno baš imati posao. Ima li neko ko živi s vama, ko već radi, pa onda niste prisiljeni prihvatiti neku vrstu poslova. A odlasku van Vukovara ili van Hrvatske, naravno, mislim da su to sve teške odluke i da nijedna nije donijeta. Vodite računa zapravo oni koji nas vode i za kojima smo zapravo ukazali povjerenje, jer je činjenica uz nezaposlenje ono što je razlog zbog čega se pakiraju koferi jeste i vrlo, vrlo malene plaće i tako dalje. No, naravno da to nije sada tema ovoga razgovora. Gospođo Kolar, manje je nezaposlenih u gradu, ipak tako kažu statistike. Je, evo, u odnosu na isto razdoblje prošle godine, dakle, to je na razini područnog ureda negdje 21% manje, na razini grada Vukovara negdje oko 25% manje. Tako je, zadnji podatak kaže da je u gradu Vukovaru 1288 nezaposlenih osoba, na razini područnog ureda 2673. Nama su poslodavci u prvih 9 mjeseci tražili 9% više radnika, ukupno je traženo 2119 radnika i evo zaposleno je preko 2600 radnika. Dakle, ja govorim samo o zapošljavanju s naše evidencije. Koliko sam evo vidjela i podatak Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje koji vodi ukupne podatke i tu je porast zapošljavanja. Negdje oko 1,5% je porast u odnosu na prethodni mjesec i taj porast je uglavnom na zapošljavanju u gradu Vukovaru. Rekli smo da je ovo 9. sajam, 60 izlagača. Razgovarala sam sa nekim od izlagača koji su mi rekli da zapravo nude prekvalifikaciju, trebaju im stručni djelatnici. Ovi koji su nezaposleni i koji obilaze također izražavaju spremnost. Dosta je takvih izlagača ovdje danas.
Pa evo, trudili smo se stvarno dovesti poslodavce koji, kao što sam rekla, imaju trajne potrebe za radnicima. Primijetili smo da u ovom dijelu proizvodnje, dakle, dosta je poslodavaca došlo i u našu zonu vukovarsku i općenito dolaze. Evo, trudom i radom lokalne samouprave doista pokušavaju dovesti poslodavce koji će zapošljavati ljude. Vidimo da oni doista nude... Svjesni su toga da je stručne radne snage manje i onda su spremni i osposobiti. Znači, ne prekvalificirati, jer to može jedino obrazovana institucija, ali spremni su ih osposobiti prema svojim nekakvim standardima i prema pravilima određenog radnog mjesta. I evo, koliko smo vidjeli, radnici su spremni na to. Tako da, evo, pokušat ćemo i kroz naše mjere zapošljavanja i poticanje zapošljavanja, kroz mjeru ovu koju ste spomenuli i da imamo okrugli stol, osposobljavanje na radnom mjestu, dakle, promovirati mogućnost poslodavcima gdje Zavod za zapošljavanje sudjeluje i smanjuje poslodavcu dio troška uvođenja u posao. Dakle, do 6 mjeseci poslodavac na temelju svog programa uvođenja u posao, osposobljavanja za to konkretno radno mjesto, može od nas dobiti određenu potporu temeljem koje će sebi smanjiti trošak. Mislim da je to jedna izvanredna mjera i evo, promoviramo je i nadamo se da će biti veliki odaziv. Kakve su informacije sa prošlih sajmova? Pa, gledajte, primijetili smo da evo 10 poslodavaca od prošle godine, odnosno od prošlog sajma, više ne posluje. Da, znači, više ne posluje, ali evo, primijetili smo i doveli smo neke nove poslodavce i jedan dio, što bismo rekli, starih poslodavaca se još uvijek opiru svim nekakvim izazovima na tržištu rada. Tako da, evo, neki poslodavci prestaju poslovati, novi se rađaju, Zavod za zapošljavanje je tu da evo i kroz sajam poslova pokaže poslodavcima koja je radna snaga na raspolaganju i da prema njihovim potrebama onda zajedno definiramo što toj radnoj snazi svakom pojedincu za njihovo konkretno radno mjesto treba i da vidimo u kom konkretnom onda slučaju mi možemo pomoći. Bilo potporom, bilo nekakvom potporom za usavršavanje ili za osposobljavanje na radnom mjestu. Ne mogu vas ne upitati, naime, dojmila me je jedna gospođa koja je nezaposlena, dugo je na Zavodu za zapošljavanje, ima 57 godina. Rekla mi je, moj se život vrti u krug. Poslodavci mi kažu na razgovoru, vi ste gospođa trebali dovesti svoju unuku. To je ipak malo poražavajuće i zaista vrlo tužno u ovom trenutku čuti. Kako pomoći takvoj osobi te starosne dobi? Pa evo, gledajte, radni vijek je do 65, ako neće biti više, jel, kako nam se najave idu. Gledajte, mislim da je nekakav osoban stav prema poslodavcu i iskazivanje motivacije jedan od bitnih elemenata da biste dobili posao. Tako da ima tu više čimbenika koji vas, dakle, trebaju plasirati, ajmo reći, na tržište rada. Znači, svaka osoba mora sagledati... Je li ima neka na zavodu mjera koja se može pomoći tim osobama? Sve su mjere namijenjene i mladim i starima, samo je bitno da li nezaposlena osoba se želi u njih uključiti. Znači, u obrazovanje se može uključiti bilo ko. Znači, mi ne pravimo nikakvu razliku u starosti. Onda moramo poslodavce naučiti da iskustvo nešto znači na tržištu, a ne samo mladost uz dužno poštovanje. Ali evo, u obranu poslodavaca bi stala da stvarno potrebna je jedna sinergija. Dakle, nezaposlene osobe moraju pokazati motivaciju i onako pozitivan stav prema poslu i mislim da onda poslodavac neće gledati na godine. I kažu da je motivirani djelatnik motiviran tim više ako i poslodavac ga motivira za tu njegovo plodonosni rad koji na kraju krajeva ostavlja tvrtke na čijem je čelu taj poslodavac. Svako ima neko ima unutarnje, a neko ima vanjske čimbenike koji ih potiče na određenu motivaciju, znači na određenu kretnju. Tako da evo. Gospođo Kolar, to novci. Gospođo Kolar, evo, možda pozvati još naše drage gledatelje. Svi mogu doći ovdje, ovo je sajam poslova u Vukovaru. Mogu se informirati što je zapravo traženo na tržištu, jer ono što se traži u Vukovaru, uglavnom se traži i u drugim gradovima Vukovarsko-srijemske županije. Pa je, evo, moram reći stvarno da to je otprilike nekakva slična struktura, s tim da kažem, evo, u zonu našu poduzetničku i poslodavci koji su došli i koje je lokalna samouprava evo svojim radom dovela na ovo područje, doista su
u djelatnosti proizvodnje i nekako se ponovno vraćamo onom predratnom kada je Vukovar bio stvarno pokretač i imao je puno industrije. Ja se nadam da ćemo se vratiti nekad u to doba kad ćemo imati puno ljudi koji će se onda i doseljavati zbog posla. Hvala vam lijepo, znam da imate jako puno obveza, čekaju vas okrugli stolovi i brojni gosti koji su došli ovdje u Vukovar. Poštovani gledatelji, evo toliko iz Vukovara sa sajma poslova 9. 60 izlagača. Vrata sajma zatvaraju se u 14 sati. Do gledanja! Evo, hvala našoj Jasni, zahvaljujemo i gošći. Da, dobro je to nekako Jasna primijetila. Čini mi se kako se sve vrti u krug. Ali dobra slika evo koju smo sada vidjeli ovdje sa ovog sajma poslova u Vukovaru, što ipak ima oni koji su zainteresirani. Bez obzira koliko vam se činilo možda beznadno doći na jedno takvo mjesto gdje sve vrvi poslodavcima, učinite to. Nemojte to zanemarivati, pripremite svoje životopise. Tamo ste ipak, kako se kaže, na licu mjesta i možete porazgovarati. Pokažite evo tu želju u sebi. Sigurna sam kako ćete je oni prepoznati u vama. Govori se upravo o ovim okruglim stolovima, o osposobljavanju na radnom mjestu. Pa da biste došli do tog osposobljavanja, prvo morate doći do ovog radnog mjesta. I zato kažem, evo, barem danas do 14 sati iskoristite ovu priliku, imate 60 poslodavaca na jednom mjestu. Uputite se. Znam da se ponekad čini suludo hodati od štanda do štanda. Čovjek uistinu nekad se osjeća, moram tako reći, jadno u takvoj situaciji, ali glava gore. Tko će vam pomoći ako nećete pomoći sami sebi? Ovdje vam je to danas na dohvat ruke u Vukovaru. Naravno, evo, svi sajmovi poslova i kroz cijelu Hrvatsku. Nadamo se da će evo barem mrvicu pomoći. Ako ništa drugo, ono barem potaknuti to samopouzdanje u vama koje zna s vremenom onako baš nekako potonuti. Vrijeme je za nekakve pozitivne misli, pa se nadamo evo da ćete i vi danas imati svoju dobru priču sa ovog sajma poslova. Evo toliko što se tiče ove naše današnje teme. Nadam se da ćemo u budućnosti pričati u nešto vedrijem tonu i da će ova stopa nezaposlenosti uistinu biti sve manja i manja na sveopće zadovoljstvo svih nas. A mi ćemo sada, evo, iako smo malo oduljili ovaj prvi dio, ali dobro je da je tako jer su ovo bile itekako važne informacije. Sada ćemo krenuti sa onim nečim vedrim. Kako je to već uobičajeno, naravno očekuje nas i hit dana. A što su naši momci u režiji pripremili danas za vas, pogledajmo zajedno.
nije fer, još nadaš se da ću srce oteti od nje. Široko srce na rukavu je, još se nudi, od tebe ne odustaje. Od prvog trena priznali smo da nije ovo ljubav ni romantika. Da imaš svaki dan novu boju kose, da ti zlatne suze iz oka poteku. Zlatne suze iz oka poteku, da ti usne zauvijek moje imeno se, i dalje ostaćeš žena za utjehu. Da imam svaki dan novu boju kose, da mi zlatne suze iz oka poteku, da mi usne zauvijek moje imeno se, i dalje ostaću žena za utjehu. A ono što nam u nastavku našeg plavog infa slijedi je svakako malo smijeha. Smijeh je lijek, najava je za naš današnji prilog. Kao što smo već rekli, uvijek je dobro nasmijeti se, onako zdravo od srca. Nadam se uz scene koje nam slijede da ćete to itekako učiniti. Thank you.
Svaki put nas iznova iznenade evo, nekim novim trikovima, novim iznenađenjima. Zaista je dobro nasmijati se, pogledati, odvojiti tu minuticu ili dvije za malo smijeha. Dobro čini svima nama. Još jednom svima lijep pozdrav ako ste se tek sada uključili. Ovo je Plavi info. Ono što nam sada slijedi je samo nekoliko kratkih informacija vama. Naravno, telefone u ruke, jer ono što evo, imamo za vas su dva puta po dvije ulaznice za kazališnu predstavu Džeti je pita ovdje u Vinkovcima. Naravno, svi ste dobro došli. Petak je navečer 20 sati, idealno vrijeme za vas, za vama dragu osobu i nekako onako na kraju radnog dana dobro je malo se opustiti. Ono što svakako je važno spomenuti da toga dana naravno će biti i svečano otvoren međunarodni amaterski susret teatara, takozvani MAST. To je četvrta godina, kazalište Nova scena Vinkovci, pa evo još jednom sve čestitke na njihovom predanom radu. A kako to sve skupa izgleda i na koji način djeluju, gdje su im granice, možete vidjeti naravno u toj komediji. Dva puta po dvije ulaznice imamo za vas. Evo, ako ne želite vi, sigurna sam kako ćete nekoga obradovati ovom gestom, pa na 064 530 200 svakako nam se možete javiti. Dovoljni su samo vaši podaci i dva puta po dvije ulaznice ćete imati. Dakle, očekujemo dva vaša poziva, ali imamo i jednu ulaznicu još za koncert Thompson u subotu 28. u Gradskom vrtu u Osijeku. Dakle, još jedna ulaznica nam je ostala, pa evo, i to učinite za sebe. Kažem ponovno, ako ne želite vi, sigurno sam, evo, netko postoji ko željno očekuje tu ulaznicu i vi nazovite za njega. Na 064 530 200 telefoni su otvoreni, dovoljno nas je nazvati. Ne morate pjevati, ne morate recitirati, ne morate ništa, samo recite želim se dobro zabaviti i to će biti dovoljno razlog kako bi ove naše ulaznice došle k vama. Dobro je to tako nekako učiniti si malo dobrog gušta za vikend i malo se opustiti. Zna ponekad biti izrazito stresno tijekom tjedna. Ne ponekad, sve češće i češće, ali onda idemo onako kočnice svoje opustiti preko vikenda i dobro se zabaviti. Ovdje imate mogućnost uz nas. Dakle, jedna ulaznica za Thompsona je još ostala i dva puta po dvije ulaznice za izvrsnu komediju. Izvrsnu komediju jamčimo dobar smijeh, suze, naravno od sreće i smijeha i to 27. u Vinkovcima u kazalištu Joze Ivakića. Telefon je otvoren 064 530 200. Javite se, recite da ste ovdje. Mi vam dijelimo ulaznice, pa prema tome pridružite se. Plavi info je ovdje za vas kako bi vam evo, omogućio i taj jedan mali detalj ka nekakvoj dobroj i pozitivnoj energiji, ali i dobrom raspoloženju. Dakle, 064 530 200. Telefoni su otvoreni. A evo, dok se vi ne uključite k nama, mi ćemo pogledati jedan kratak prilog o tome kako je sve nove emisije i one nešto starije možete gledati na programu Plave Vinkovačke, pa u narednim minutama upravo to nam slijedi. Iz tjedna u tjedan za vas pripremamo puno dobre glazbe, a očekujemo i ispunjavamo i vaše glazbene želje. Svakoga petka od 21 sat budite uz emisiju Tambure za dušu. Žao što su mnogi ljudi i zbog društvene nepravde sustava i političara
prisiljeni napustiti ovu zemlju. Ali mnogi su otišli i zbog veće zarade. Mogu i ja, može moja žena, ali ja ne želim. Meni je ovdje lijepo. I učinit ću sve da mojim studentima isto tako bude lijepo kao i meni. Svaki peti stanovnik Vukovarsko-srijemske županije pripadnik je jedne od nacionalnih manjina. Raznolikost, kultura i tradicije u suživotu s većinskim narodom čini bogatstvo ovog prostora, a priče o njima uz autentičnost jezika i običaja donosimo u emisiji Objektiv. S vama smo subotom u 18 sati. Spektakularni koncert Marka Perkovića Thompsona, Dvorana Gradski vrt u Osijeku. Subota, 28. listopad u 20 sati. Ulaznice u prodaju u sustavu Ticket Shopa, te na sljedećim prodanim mjestima. U Dvorani Gradski vrt, Cafe Bar Pit Line, Hotel Waldinger, Lunch Bar Waldinger u Porta Novi, Hotel Lav u Vukovaru, turističkim zajednicama u Bilju i Donjem Miholjcu, Hotel Park Našice, Film Cafe Đakovo i Fitness Centar Zara u Vinkovcima. Dobro je biti u dobrom društvu. Naravno, evo, ja vjerujem kako ste vi pogledali i kako ste se informirali o tome kad, što i kada možete pogledati na programu naše televizije, ali naravno, evo, odmah i nekakvih najava za koncerte. No, nećemo mi sada o tome u nastavku naše današnje priče, ove priče u emisiji Plavi info. Danas imam posebnog gosta, čovjeka kojeg zapravo ne treba posebno predstavljati, našoj javnosti itekako dobro poznat, pa i netko koga želimo itekako željno vidjeti u našoj novoj emisiji Sva lica Vinkovaca, jer jednostavno to lice mora biti zabilježeno i zapamćeno. Danas mi je posebno zadovoljstvo i čast predstaviti gospodina Zlatka Virca, predsjednika prije svega povijesno-športskog društva Hrvatski Sokol Vinkovci. To ćemo danas staviti samo naglasak na to, a za sve drugo imamo vremena. Zašto smo danas ovdje? Moramo se danas vratiti u povijest, i to u 1945. godinu. Sve detalje ćete dalje mi vi reći. Pa u svakom mjestu kada je došlo, kako se to tada govorilo, oslobođenje, odnosno kad se ovaj okupirani dio oslobađao od okupatora, onda je slijedile su egzekucije. Nažalost, to nisu ni Vinkovčani mogli izbjeći. Redoslijed je u svemu tome bio takav da su naravno oslobodački odbori u ilegali negdje na terenu okolo dobili nalog da prave popise svih onih koji su neprijatelji nove vlasti, svih onih koji su surađivali sa okupatorom, kako se kaže, služilo im i tako dalje. To se morao praviti popis i onda se s tim popisom dalje baratalo i to je bio osnov da se 45. nakon što bi partizani ušli u pojedino mjesto, išlo tražiti te koji su na toj listi. Tako je to bilo i u Vinkovcima. Međutim, problem vam je u tome što su predlagači osoba koje bi kao trebale pozvati na odgovornost, ali tada niko nije mislio da će oni biti likvidirani, da se mi odmah razumijemo, jel? Predlagači su bili nekompetentne osobe i tu imate često puta da su osobni animoziteti igrali, određivali vama vašu sudbinu. Mi imamo jedno mjesto u Vinkovcima gdje su se vršila ta masovna pogubljenja. Vršila su se na onom prostoru iza ciglane danas Slavonke, a nekada je to bila Kumanova ciglana. A mi moramo znati, 45. su bile kuće do pruge. Iza pruge je bila gradska elektrana ili kako se zvalo munjovod. I bio je jedan veliki magazin koji je služio za žitarice. Ali onda je 41. već bio jedno vrijeme logor za židove, pa onda kasnije i za druge. Jeli? I iza toga je slijedila još ta Kumanova ciglana, koja nije bila samo ciglana, imala je i jako bogatu cvjećarnicu. I sve bilo dalje prazno. I budući da je tamo već od 42. kraja druga bilo jasno da neće to baš tako u ratu biti kako je Hitler zamišljao,
onda su iskopani takozvani protutenkovski rovovi. I ti protutenkovski rovovi su bili za novo oslobodioce idealno mjesto za egzekucije. Jer Vinkovci svud se to ravno, prema tome vrlo je nezgodna su mjesta, nema tu u okolici nekih šuma da bi se to moglo egzekucije tamo obavljati. I to se samo po sebi nudilo, nije moralo ništa iskopavati, nego samo zatrpavati. Ja. Sad vi imate popise, oni se kupe, te popise je dobio Knoj, ili Udba. Iako, pazite, egzekucija je bilo vrlo smiješna. Prva osoba koja je platila glavom je bio gospodin Verzak. Stari Vinkovčani znaju da je on bio i oružar i tako dalje. Eli, koji je bio u Dovoranskoj vojsci. Kako su oslobodioci ulazili, išli su od kuće do kuće, čim bi vidjeli nekoga da je u nekoj uniformi, odmah je to trebalo likvidirati. Znači, to je bila jedna taka strahovita mržnja prema drugom, u drugoj uniformi, iako mi dobro znamo da su to bile legalne vojske, da po ženevskim pravilima vojnici se ne mogu likvidirati ili ne smiju se likvidirati, jer to je grozan jedan prekršaj. Dobro, ostavimo mi pokojnog Verzaka na miru. I sada se skupljali su se pojedinci tog popisa, vodili su se u zatvor, to je današnja zgrada uprave muzeja, ona dvorišna zgrada. Tu su bili na nekom kratkom ispitivanju, iako je Udba je sjedila u današnjem zgradi gdje imaju kut šumari svoje prostorije. Imao sam prilike čak slušati jednoga sudionika iz te Udbe. Kaže, u pismu u podrumu ima njih mlatili, navijali gramofon da se ne čuje ta galama. Da bi se nešto iz njih izvuklo ili nešto dokazano. I onda su po noći ih vozili, išli su pješke kroz ovu ulicu do pošte. I onda su išli opet, dalje su nastavili sve do rovova i tamo su ih po noći streljali i zakopavali. I to vrlo je to bilo plitko zakopano. Tako da je jedan krug Vinkovčana, njih nešto malo više od desetak, imalo hrabrosti da postave zahtjev u gradu, u općini, pardon, općini Vinkovci, jeli, da im se dozvoli da otkopaju, jer da njihove ruke vire van i sve to, i sad dolazi do oskrvnuća, tu su divlje životinje, ovo ono, možete se zamisliti tu cijelu situaciju. Imali su hrabrosti da se potpišu, tako da imamo jedan vrlo uzak popis tih osoba. Imamo nešto saznanja o ostalima, jer su se ostala djeca javila da su njihovi roditelji ili očevi. A ima tu, još i tu, dolazi jedan novi krug koji sa najnovije saznanje. Svi koji su bili i ole nešto sumnjali da je nova vojska počinila nešto ili ubila nekoga, sigurno je mrtva usta ne pričaju. Pa su i ti, nažalost, ljudi plaćali glavom, ni krivi, ni dužni. I onda imate još prilikom povlačenja, nit domobrani, nit ustaše, nit njemačka vojska nije mogla sve svoje ranjenike koji su ležali u Vinkovačkoj bolnici, mogla povući. Računali su, tu su, ovi će ih liječiti. Međutim, nije to bilo baš tako. Oni su u jednom trenutku svi izvučeni van, odvedeni i negdje streljani. Negdje, po ovom našem saznanju, je moglo samo na tom mjestu. Prema tome, taj cijeli areal iza Ciglane, to je mjesto, to je grobište. A onaj spomenik koji je prije 10 godina postavljen, on je samo simbolična naznaka mjesta. Tu negdje leže naši. Pazite, to je jedna tragedija. I sad vam dolazi svi svete, svi idu na grobove. Oni tamo, jadnici, njih niko ni ne spominje, iako nije baš tako, ali u pravilu nema nikakvog javnog znaka.
I da smo se mi u Hrvatskom Sokolu dogovorili, dečki, ajmo, idemo, pa ćemo mi za svi svete simbolično otići pokloniti, zapaliti cvijeću, ili položiti vijenac. Pridružio nam se grad, pridružila se županija, pridružili se vinkovački, šokački rodovi, Hrvatski Sokol sa gardom i to smo činili svake godine. Ali onda su počeli se pojavljivati i potomci. E sad vidite, s obzirom na tu godinu, majke ili tako neki stariji više nema. Imate sada djece. I simptomatično je to kako roditelji nisu, ovi koji su ostali živi, nisu smjeli pričati gdje je tata. Nema tate, gdje je, ne zna se. To je bio takav jedan utjeran strah da se to ne bi otkrilo, da ne bi i oni jadni platili glavom. Tu imate jedno krasno pismo od varaždinskog biskupa Mrzljaka. On je inače rodom Vukovarac. Eli, isto njegov tako je tata stradao. Te bojazni, ti strahovi od toga, to saznanje da si imao nekoga, a sad ga nemaš, ne smiješ ga spominjati. Prijatelji ga ne smiju spominjati, pazite. On je totalno damnate memorije i to je jedna jeza što je čovjek kao jedinka nije ništa. Čovjek je čovjek kad je u grupi. I sad vi njega nemate, on nije više u grupi, on kao da ne postoji, a postoji. I eto, tako to ide. Ja moram se zahvaliti gradu Vinkovcima koji su ove godine dali novaca, a mi smo onda obnovili spomenik. Zaključeno je opet da nećemo na tome stati, idemo dalje da uređujemo. I imamo namjeru izdati čak jednu manju publikaciju o svemu tome. Pa bih ja ovu priliku iskoristio. Naravno. Da pozovem prijatelje, rodbinu svih tih, da nam se jave, da pokupimo od njih što više podataka, kako bi u toj knjizi mogli dati što veći i cjeloviti prikaz po imence, jel? Da se to razumijemo. Izvršit ćemo još neka arhivska istraživanja, jer neko je smatrao da je dovoljno da se samo iz knjiga kirurgije istrgaju neke stranice, pa će da biti nestati podataka. Pa se nekom mislio ako iz suda, iz arhive izvuku neke podatke iz 45. 6. godine da će se prikriti. Međutim, nije baš tako. Ima još načina gdje se može naći. Mi se nadamo da ćemo moći to napraviti. I onda smo mi sa naše strane, Sokolske, obavili naš čin, ali mislim da bi se na tome moralo raditi daleko sistematičnije. Da, premalo je zapravo informacije o samom tom događaju, ali evo, zahvaljujući i na ovakav način se može doći do puno toga. Da, znate, ta tragedija ne djeluje tako tragično kad ovako sad pričate, jer je prošlo puno godina. Puno godina, da. Ali kad se vi prebacite u ono doba, 45. Kad vi shvatite kakva je to bila situacija, kad meni jedan čovjek priča, on je sad već 80 godina, jel? Kako je on bio je dečkić, pa su ga vodili u kamionu, pa je uspio pobjeći van. Kakva je to situacija bila, to je bila jeza, to. Ili kad vam žena priča kako je ona nosila prijateljici hranu u sud i onda su samo rekli jedan dan ne trebate više donositi ništa. Da. To su tako bila ta teška tmurna vremena. Možemo samo jednostavno reći poklonimo se žrtvama, iskoristimo zapravo evo, 28. listopada i na taj način možemo samo odati počast tim žrtvama. Da, mi ćemo prvi put ove godine zamoliti i našeg župnika da dođe i da i on obavi taj sveti čin. Gospodin Stjepan Podvoj je u pitanju. Da, tako. Eto, to je. Ja pozivam građanstvo da dođu, da. Rodbinu, prijatelje. Da, svaka informacija je dobro došla. Samim time, evo, rekli smo, šturo je sve to što se zna i što kažete, vrlo je važno ovo poimence kada bi se znalo. Jer evo, dolaze svi sveti. Da, prije svega i to.
Mi smo do sad razmišljali o nekih 50-ak osoba. Međutim, sad kad se tu pojavile još druge neke informacije, ja mislim da će tu biti par stotina osoba. E, da. A onda nam promiče još jedan bitni detalj. Domobrani, ustaše i Njemci kao vojnici su bili sahranjeni na rimokatoličkom groblju. Danas spomena o njima nema. I postoje zvanični dokumenti gdje dolazi naredba iz Beograda da se ti neprijateljska groblja moraju sravniti sa zemljom. Puno informacija. Mi samo evo možemo iskoristiti još jednu priliku. Dobro vas je slušati, puno saznanja imamo, nadam se evo i korisnih informacija. A možda evo, možda nas i netko čuo u ovom trenutku, tko i vama u konačnici može dati itekako evo nekakvu važnu informaciju. Ali hvala vam gospodine Vir što ste s nama. Mi samo evo još jednom možemo reći, dakle evo 28. listopada u 11 sati poklonimo se žrtvama, odajmo počast pogubljenima na Kumanovoj ciglani 1945. godine. Naša ekipa će biti tamo i evo nadamo se samo da evo ćete puno toga saznati. I da će i na taj način povijest i istina izići na vidjelo. Gospodine Viric, hvala vam najljepša na gostovanju u našoj emisiji Plavi info. A mi idemo dalje. Vrlo skoro slijede nam i naše podnevne vijesti. U tijeku je sjednica Sabora i dalje vrlo uzavrelo. Premijer Plenković mora dati ostavku. Ako su znali za ovo što se događa, onda cijela vlada mora podnijeti ostavku. Ako pak nisu znali, onda moraju smijeniti izvanrednog povjerenika Ramljaka, poručio je šef SDP-a Davor Bernardić. Priča o nekakvoj navodnoj stabilnosti ne stoji. Mislim da SDP i mi moramo naći način za prisilu HDZ-a da istražno povjerenstvo nastavi s radom. Na prvu sjednicu istražnog povjerenstva trebamo pozvati Antu Ramljaka, Martinu Dalić i Andreja Plenkovića. Ono što je izašlo u novinama baca novo svjetlo na cijelu situaciju. Nas zanima kako je Ramljak pio kavu s ljudima iz tog fonda, da bi potom taj fond postao njegov šef, a ne hrvatska vlada. To su pitanja na koje tražimo odgovore. Nema razloga za opstrukciju saborskog istražnog povjerenstva, kaže Mostov Nikola Grmoja, koji je evo već neko vrijeme itekako glasan. Radimo u skladu sa dogovorom. Neki drugi rade nešto drugo, više o tome ćemo u 13 sati. Čudna je situacija nakon što je prošlo 6 mjeseci od donošenja Lex Agrokora da klubovi oporbe predvođeni SDP-om žele da Agrokor ode u stečaj i da 30.000 ljudi završi na ulici. SDP žali što Agrokor nije završio u stečaju. HDZ je stao na drugu stranu i omogućio da kroz zakonski okvir se stvori način da se upravlja s Agrokorom. Vjerovnici su odlučili financijski pomoći
Agrokor. Čemu miješanje politike i biznisa? Netko je dao novac, a cijelo vrijeme htjeli su da to ne bude novac poreznih obveznika. Nije točno da Trgovački sud ili vlada ne mogu opozvati Antu Ramljaka. A sve to što piše u članku 15 ovog zakona, jasno je da su prave vlade utvrđena zakonom, a niti jedan ugovor ne može biti izvan zakona. Ne plasirajte teze koje ne stoje. Ugrožavate opstanak ovog sustava, politizirate tamo gdje politike ne bi trebalo biti. Ugovor o financiranju ne ograničava prava vlade ili Trgovačkog suda. Nakon nagodbe treba doći do restrukturiranja. Kolega Bernardiću, izađite ovdje i recite zbog čega želite stečaj Agrokora, kaže u ime kluba HDZ-a Josip Borić. I tako dalje. Mnogi su se tu danas evo naredali u sabornici. Stjepan Čuraj, naravno Milorad Pupovac, Kazimir Varda, Gordan Maras, neizostavni, tako dalje i tako dalje. Da, sjednica još traje i sigurna sam kako će i dalje biti vrlo žustro po pitanju Agrokora. Naravno, na cijelu ovu priču ne možemo izostaviti i Todorića koji se oglasio i to naravno blogom, a kao što i sami znate, za njim je raspisana i crvena potjernica. Došli smo mi nekako i do naše prognoze vremena. Nekako ćemo zaboraviti ovu političku situaciju, bar na kratko, i uživati u lijepim i toplim sunčevim zrakama još uvijek, iako evo za poslijepodne nekakve najave na oblake su. Pa evo, budimo točni, budimo precizni, iz Državnog hidrometeorološkog zavoda nam poručuju, dakle, da je danas ipak pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu na oblaku i malo toplije. Ujutro u unutrašnjosti mjestimice magla ili sumaglica. Vjetar slab do umjeren, na kopnu jugozapadni, na moru zapadni i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka je od 17 do 21, a u Dalmaciji i nešto viša. Slijedi nam pregled vremenske prognoze, biometeorološka prognoza i naravno kakvi su nam UV indeksi. Pogledajte u nastavku. Evo nas, nekako smo se približili samom kraju našeg današnjeg druženja. Zaista 75 minuta proleti, jednostavno proleti. Nadam se evo da ste danas što zanimljivog čuli od našeg gosta, gospodina Zlatka Virca, i još puno toga ćemo mi saznati od njega. A ono što je danas nekako bitna informacija koju smo željeli podijeliti s vama je svakako ova mogućnost zaposlenja. Sajam poslova u Vukovaru, iako da
Dakle, to su sajmovi poslova koji se održavaju diljem Lijepe naše, ali evo danas u Vukovaru i to sve do 14 sati. Znam kako su svi nezaposleni evo dobili pozivnicu i kako bi se odazvali, kako bi evo vidjeli koje su to mogućnosti. No, isto tako znam da mnogi zapravo niti ne odu na taj sajam poslova. Čini vam se beznado, suludo, nepravedno. Jasni su mi svi osjećaji koji vas možda evo u takvim trenucima obuzmu, ali vrlo je važno otići. Jer ako ne odete, uistinu nemate šanse. A tamo, evo, pokažite malo samopouzdanja, pokažite tu želju poslodavcu kako uistinu želite raditi. I sigurna sam evo da će vam onda, ako ne vrata, barem prozor biti otvoren. Korak po korak, evo, treba biti jasno strpljiv, treba biti naoružan svim mogućim živcima, ali to je jedini put, jedini, evo, barem sada evo, imamo takvu mogućnost kroz taj sajam poslova ka zaposlenju. Nadam se, evo, ukoliko niste, do 14 sati imate priliku otići tamo. Evo, da, nadam se nekoliko dobrih savjeta da ste mogli čuti od našeg gošća iz Vukovara, ali ipak to učinite sami. Sasvim je drugačiji osjećaj. Vjerujte mi, govorim iz iskustva. A mi smo nekako došli na sam kraj našeg današnjeg druženja i završit ćemo ga uz pjesmu. Žena za utjehu. Naslov je evo pjesme koja nam je danas hit dana, koja je odabrana samo za vas. Nadam se kako vam se svidjela. A mi smo sutra ponovno s vama od 11 sati. Kako je petak, tako ćemo nastojati zaista biti u dobrom raspoloženju. Ja bih još samo dodala raspjevanom. Što nas to čeka sutra, neću vam otkriti. Na vama je zadatak samo biti s nama od 11. Svako dobro, ostanite i dalje uz naš program.
apoteku, da ti usne zauje i moje ime nose, i dalje ostaćeš žena za utjehu. Da imam svaki dan novu boju kose, da mi zlatne suze iz oka poteku, da mi usne zauje i moje ime nose, i dalje ostaću žena za utjehu. Da imam svaki dan novu boju kose, da ti zlatne suze iz oka poteku, da ti usne zauvijek moje ime nose, i dalje ostaćeš žena za utjehu. Da imam svaki dan.